Svi drugi koji ste ovdje, hvala zaista na ovakvom lijepom dočeku, na ovoj topoj dobrodošlici. Znam da je zima, znam da je hladno, ali vi ste opet tu i to pokazuje koliko ste vi navijali za reprezentaciju i koliko je volite. Mi smo... Brončanu medalju, ona je za mene kao zlatna i zaista smo dali sve od sebe, trudili smo se i ovdje vidim zaista puno mladih ljudi, bilo ih jučer jako puno i mislim da i našim mladim ljudima ovi igrači hrvatske reprezentacije moraju biti uzor, moraju biti primjer kako treba živjeti i što treba zastupati, koje vrijednosti i da u životu ništa nije nemoguće. Oni su se borili i oni su davali sve od sebe, pokazali su jednu veliku hrabrost, pokazali su odlučnost, pokazali su poniznost, pokazali su skromnost, veliko domoljublje i vjeru. I to im se na kraju vratilo i dragi Bog ih je nagradio s tim rezultatom. I zato, moji mladi ljudi, to su vrijednosti koje moramo živjeti. Ovo je naša Hrvatska, ovo je moja Hrvatska kako ja želim da bude uvijek, zajedništvo, ljubav, poniznost, skromnost, i ništa nije nemoguće. I zato mi te vrijednosti živimo, uživamo u njima i ne može niko u našoj Hrvatskoj meni zabraniti da ja kažem hvala braniteljima. Hvala braniteljima. Našim legendarnim punama, oni su zaslužni da su mi ovdje. Da nije bilo njih, ne bilo ni mene, ni hrvatske reprezentacije, niti nas. I zato veliko hvala tim ljudima, pogotovo onima koji su dali svoje najvrijednije za Hrvatsku. I zato sam ponosan i sretan, pa sam izbornik hrvatske nogometne reprezentacije. Svake stope!